što više radim filmove, to više uživam. Ne bi ništa drugo radila u životu. Film je jedna familija. Manje je više u filmu, uvijek. To ne može jedan čovjek sam, to uvijek radi puno ljudi. Ja jesam zadovoljan, ne lažem. Jakove, ja nemam nikog osim vas. I ni sa kim nisam bila 3 noći budna. Ni ja. Sve se bojim. Nisam. 3 noći nisam. Imala sam jedan zalet, uzela sam taj zalet i to smo radili onako na jednom adrenalinu, ja bih rekla, digli smo se i onda sam to radila i odjedanput je bilo gotovo. Moram priznati da je glazba fantastična. Čak su me i boje, ono nekad smeta u filmu, pa kažem šta su ovo napravili. Ovdje čak vidiš Hrvatsku na neki drugi način. Neku prirodu koju inače ne vidiš u filmu. I sve skupa, ja sam zadovoljan. Nemojte vi govoriti. Mi igramo osobu tako punu života i punu isto tako strasti i ushićenja kao da igram neku mladu osobu. Što si mi mislite? Što ćemo se sad ljubiti u autu kao balerci? To je sreća.